susreo sam dvoje Norvežana, zapravo ona je Grko-Amerikanka. 27, on je još ne želi ženit. 40, ispričala mi je dok je bio na WC-u. Dobri, dragi, ugodni ljudi, ugodniji nego što misle. Ne daju da platim piće, ipak imaju svoj patos, što ih vuče prema dole. Savjetovao sam ih da se žene kad se on vratio iz WC-a. On nije vjernik, ona je vjernica. Vjera kontrolira spermije i menstrualni ciklus. Zauzeli su posljednje linije obrane čovječanstva. Tako oni misle, ovoj Grko-Amerikanki pankerici s nekoliko tetovaža. Sad je jedino važno da joj se maternica ispuni životom i da začuje dječji plać. On hladan ko norveški fjord, tih i nedostupan. Lako je nama muškarcima raspolagat s tuđom mukom. Punk is not